Gdje su ti doći? Evo, znači ponovo. Danas ćemo malo igrati farming. Biće možda duža nova epizoda. Sve samo da vidim. Biće duža epizoda zato što ću možda seći drvo, kako zove. Ako se pitate otkud u prvoj epizodi 187.000, ja sam povećao pare na, kao nešto što bi rekli, hakovali, kako zove, i što bi rekli, hakovao sam. I sad, znači, mogu sam da ovdje sad se cepa se drva,